Zašto rečenica, zašto misliš da Dinamo neće nikad moći imati svog Fergusona? Pa evo, bliža povijest nam govori o tome, ne znam, 10 Kruno Jurčića, godinu i pol, dvije, vratio 3 puta, tako da mijenjaju brzo trenere. Zašto? To samo Zdravko Mamić zna. Misliš da sa Krunom ali prije neće... njega je bilo tako, tako da nije on isključiv. Tu se traži instant uspjeh preko noći, kao što je Željko rekao, ne daje se vremena ljudima, a Dinamo, pogotovo recimo sada, treba prije svega vremena. Recimo, sad ću se nadovezati na to, Dinamo na papiru ima odličnu momčad, ali nema vremena. Mi već 17.7. ja mislim igraju prvu utakmicu. Najbolji igrač, najbolji ulov prelaznog roka se jučer oženio u Alžiru i još nije ni došao, znači ne poznaje su igrače, nije se uigravao, nije stvoren automatizam u igri. Pinto dolazi u ponedjeljak, Fernandez se priključio prije 3 dana i sad nametati Kruni Jurčiću imperativ moraš u Ligu prvaka jer sam ti doveo dobre igrače, jednostavno nije fair prema treneru prije svega, koji će na kraju podnijeti... Dobro, ali Zdravko je rekao...